Ja, drago mi je da Mostar u 2022. godinu ulazi s ambicijom daljnjeg rasta gospodarstva s jedne strane, s druge strane naravno i rasta životnog standarda građana. Ono što nas veseli je da gradonačelnik namjerava naravno i ove godine organizirati gospodarski forum. Kako ste čuli, u mjesecu travnju, ono što bi mi sa hrvatske strane cijenili je značajnija, odnosno intenzivnija suradnja hrvatskih poduzeća i naravno bosansko-hercegovačkih, i to je ono za čim ćemo ići. Upravo zbog toga hrvatska delegacija na ovom forumu u mjesecu travnju bit će snažna. Ideja gospodina gradonačelnika je bila, ja sam to naravno prihvatio, da predstavi mogućnosti ulaganja u sam grad Mostar, odnosno u industrijsku poslovnu zonu grada Mostara i neke njezine dijelove koje su u ovom trenutku neiskorišteni. Koliko shvaćam, uvjeti za investicije su ovdje dobri i to je ono što nas itekako zanima. Hrvatskim firmama koje su prisutne u Bosni i Hercegovini u interesu je naravno širiti svoje poslovanje i siguran sam da će odziv hrvatskih poduzeća upravo na ovaj forum u travnju biti velik. Ono što je zanimljivo isto tako jesu pitanja koja ne tište samo grad Mostar, već zapravo sve veće aglomeracije i u Republici Hrvatskoj. To su pitanja gospodarenja otpadom, odnosno zaštite okoliša, pitanja digitalizacije gradske uprave. Tu smo podijelili isto tako neka razmišljanja. Zanimljivo je da je gradonačelnik zauzeo zapravo upravo smjer zelenog, odnosno digitalnog, kao ključne smjerove razvoja Mostara u narednom razdoblju. Mi smo potpisali jedno mandatno pismo kako bi ove godine krenuli sa planom prilagodbe na deponiji. On je, kako znate, petogodišnji i ideja je da se lokalitet Uborak Buđevci sanira kompletan. Do tada ćemo morati otvoriti novu kazetu, jeli, da u tom periodu sanacije imamo gdje sa otpadom. Razmišljamo čak i uvođenju jednog privatnog partnera u cijelu tu priču da bi ubrzali cijeli sustav, kako Mostar ne bi u sljedećoj godini, odnosno u ovoj godini, već imao problem sa otpadom. Moramo biti baš ekspeditivni, brzi.